iz dana u dan ekipa televizije Student priprema raznovrsne priče za vas. Želimo vam lijep pozdrav na početku još jedne akademske četvrti. U suradnji s Fakultetom političkih znanosti i Hrvatskim novinarskim društvom, GONG je organizirao programe društveno korisnog učenja kroz projekt Aktivni studenti, korisni građani, pravedno društvo. Mjuziklom Šuma Striborova svečano je proslavljena 100. obljetnica Učiteljskog fakulteta u Zagrebu. Ovog je ljeta održan prvi međunarodni multimedijalni novinarski festival Fažana Media Fest. Više primjenjivog znanja i logičnog zaključivanja, a manje pustog štrebanja iz knjiga, san je to gotovo svakog učenika. Na višemjesečnom projektu društveno korisnog učenja, kojeg je GONG na Fakultetu političkih znanosti proveo, studenti politologije i novinarstva u sklopu 4 kolegija imali su prilike osmisliti nastavni plan i provesti ga na nekim srednjim školama u Hrvatskoj, ali objaviti svoje istraživačke priče u Faktografu. A ime projekta govori samo za sebe. Aktivni studenti, korisni građani, pravedno društvo. U okviru društveno korisnog učenja studenti su provodili radionice s mladima i to uglavnom sa srednjoškolcima i dijelom osnovnoškolcima u području građanskog odgoja i obrazovanja. Neke od tema radionica su demokracija, politika kako želimo, aktivno sudjelovanje i to posebno aktivno sudjelovanje mladih ili recimo medijska pismenost. Meni je to bilo nešto sasvim novo jer mi na fakultetu zapravo nemamo iskustva s takvim stvarima i ne susrećemo se s nikakvim prilikama da mi zapravo nešto radimo. Kroz cijeli nekakav projekt smo mi zapravo imali jako puno slobode sami sudjelovati, znači od početka, od stvaranja samog programa, onoga što mi želimo prezentirati. Zapravo jedini okvir koji nam je bio zadan su bile same teme o kojima smo radili. I onda smo tu morali nekako se vratiti u naše srednjoškolske dane, što mi volimo, što bi nama bilo zanimljivo. I znali smo da učenici u školama slušaju jako puno već strukturirane nastave. Znači, profesor, profesorica dođe ispred njih, ovo je vaše gradivo, to naučite. Mi smo htjeli nešto drugačije, htjeli smo nešto zanimljivo, nešto što bi, putem kojeg bi mi sami zapamtili to gradivo. Ovdje imamo tu jednu, ja bih rekla, dobru kombinaciju suradnje fakulteta političkih znanosti, organizacije civilnog društva GONG-a i srednjih škola na građanskom odgoju i obrazovanju mladih srednjoškolaca. Pa kroz Faktograf je prošlo 20 studenata novinarstva, kolegija istraživačko novinarstvo, koji su svi ovdje odradili svoju praksu na vrlo uspješan način. Objavili smo 11 njihovih članaka. Studenti su izabrali raditi na velikim istraživačkim pričama ili na dnevnom fact-checkingu, odnosno provjeri činjenica koje mi radimo dnevno u Faktografu. I svima zajedno, čini mi se i nadam se, bilo je to jedno vrlo pristojno iskustvo jer su imali neki od njih i prvi put mogućnost da stvarno kontaktiraju službeno izvore, da napišu svoju priču i nekima od njih to je priča koja je prvi put objavljena. Tako da mislim da je to bilo jedno korisno iskustvo za njih, a i za nas. Service learning, if organized well, could provide students with meaningful education, giving them the chance to make their own education meaningful, to make sure that whatever they're learning will be useful for their future life, as for their future career as professionals, but also giving back to the community that helped them go that far. And because they went through kindergarten, through elementary school, through high school before they came to the university, and a lot of them have the feeling that they owe something to the community and they should give it back. And instead of waiting 10 more years, they could start now and contribute to the solution of real life problems. Mogu reći da svi koji su pristupili su jako zadovoljni, jer
Tradicionalna nastava zna biti dosta dosadna i dosta repetitivna i jako je zapravo interesantno da napravimo nešto izvan naših učionica, onih standardnih prezentacija koje radimo na satu, a upravo cilj naš današnji je da oni koji možda čak i nisu znali da se ovo događa, vide da se mogu angažirati na ovaj način, da je zapravo to nešto što je jako interesantno, što im na kraju krajeva može stvarno koristiti danas sutra u životu. I pozivam studente koji će iduće godine upisati kolegij politička socijalizacija, političko obrazovanje, da i sami se uključe u takav tip rada, društveno korisnog učenja, gdje će raditi s drugim mladima na njihovom građanskom obrazovanju. A na Učiteljskom fakultetu ove se godine slavi na veliko. Nedavno su obilježili 100 godina postojanja fakulteta, a za tu su prigodu studenti Učiteljskog fakulteta u suradnji s tri umjetničke akademije, Tekstilno-tehnološkim fakultetom i Fakultetom političkih znanosti tijekom cijele godine pripremali musical Šuma Striborova. Svoju je premijeru doživio početkom listopada u Zagrebačkom kazalištu Komedija, a kako su tekle pripreme tijekom cijele godine donosi nam naša ekipa. Striborovo smo počeli pripremati još prije početka ove školske godine, akademske godine. Nalazili smo se prije, našli smo se prije ljeta Roko, Ivan i ja. Dogovarali smo na koji način bismo krenuli u taj novi izborni predmet koji je upisalo iznimno velik broj ovoga studenata Učiteljskog fakulteta. Odlučili smo se za Šumu Striborovu koja je neko djelo emblematsko u hrvatskoj književnosti, a opet je na neki način povezano sa onim gradivom koje će buduće učiteljice vjerojatno u školi predavati. Ideja zapravo o djelu Šume Striborova mi već dugo stoji kao nešto što bi želio napraviti, jer smatram da je to djelo dosta zapostavljeno. Imamo u Europi Harry Potter, Lord of the Rings, u novijem dobu Game of Thrones, a smatram da je ovo djelo koje može komotno parirati tome i da je dosta podcijenjeno. Međufakultetska suradnja, projekt, izborni kolegi, sve pod nazivom glazbeno-scenska obrada književnog djela sa namjerom da studentima Učiteljskog fakulteta pružimo mogućnost aktivnog sudjelovanja u umjetničkom projektu, odnosno u stvaranju umjetničkog djela. Sve ovo na neki način nadovezuje se na naše glazbene aktivnosti na fakultetu izvan obaveznih kolegija, gdje studente upućujemo na koncerte, organiziramo koncerte unutar glazbene scene Učiteljskog fakulteta koja djeluje već više od 10 godina. Naravno, sve je to opet u svrhu njihove poboljšanja, njihove percepcije naspram kvalitete glazbene umjetnosti. Učiteljski fakultet ima 2780 studenta, imamo 12 katedara. Tih 12 katedara, na što smo jako ponosni, nekolicina njih, gotovo polovina njih je zapravo proizlazi semantički iz područja umjetničkog izričaja. Dakle, ono što se danas događa u Republici Hrvatskoj je da se premalo pozornosti stavlja na umjetnost. Umjetnost je ono najljepše što čovjek sam sebi dodjeluje. I danas kad nepotrebno govorimo o jazu između STEM područja, između prirodoslovnog područja i općenito znanstvenog područja, i umjetničkog područja je zapravo izlišno kao takvo. Jer sukus samoga problema, odnosno izričaja, jest da sukusi umjetnosti su zapravo utkani u temelje znanosti. U 10. mjesecu prošle godine je došao profesor Brandečić s idejom
da napravimo naše autorsko djelo, da povodom 100. godišnjice ovog fakulteta napravimo nešto što do sada nitko nije napravio i da na jedan poseban način suradnjom 5 različitih fakulteta jednim velikim projektom obilježimo tu veliku obljetnicu. Projekt zapravo sam počiva na jednoj međufakultetskoj suradnji 5 sastavnica Sveučilišta u Zagrebu. Dakle, radi se o Muzičkoj akademiji, Akademiji dramskih umjetnosti, Tekstilno-tehnološkom fakultetu i naravno Fakultetu političkih znanosti i novinarstvu i našem učiteljskom fakultetu. Kad smo kretali, bilo je onako dosta... Nisam znala baš kako bi šta odglumila i profesor Pavković je u tome puno pomogao. Navodio nas je, dao nam je jako dobre upute. Tako da mislim da je sada u ovom stadiju priprema jako dobro. Pripreme su bile vrlo zahtjevne. Imali smo prvo 2 susreta audicije koje smo morali proći da bi oni odredili koja smo uloga. Nakon toga smo imali pjevačke probe, dodjeljivale su se pjesme koje nisu baš tako lake. Mislim, za nas amatere, ne? Uključili smo se za jedan potpuno suvremeni pristup. Da je djelo pripada nekoj našoj baštini i ima veliki etno prizvuk. Odlučili smo se na neke citate iz glazbene literature Hrvatske i odlučili smo se napraviti jednu suvremenu varijantu Šume Striborove, znači suvremenu prvenstveno u glazbenom smislu. Ima svega. Ima klasičnih pop balada, ima klasičnih musicalskih songova i dueta, ima nešto što ima prizvuk klasike, ima R&B-a, sola, ima repa. Može! Ja sam sada 5. godina na akademiji, pred diplomom. Ovo je moja prva suradnja sa, da se spaja Učiteljski fakultet, Glazbena akademija, naša akademija i TTF. I zapravo prvi rad na mjuziklu. I to je ono što mene zapravo uzbuđuje, interesira ovdje, jer nikad nisam se bavio time da kako da spojim glumu sa pjevanjem ili pjevanje sa glumom. Taj spoj mi je uvijek bio nejasan i onda mi je interesantno uopće baviti sa tim. I evo, puno je cura, simpa su, super pjevaju, simpa je neka energija, i to je u principu to. Ono, take it easy. Doma, dnevni boravak, okej? Mama spi, ali ako ti ne povediš, da je fun. Proces pisanja je bio zapravo jako zabavan, možda najzabavniji ikad što sam radio po pitanju komponiranja, jer je, dok sam pisao, studenti su to probavali, pa se to vraćalo, pa sam mijenjao, pa ispravi ovaj broj, dodaj ovdje ovo, ukini ovdje ovo. Jako jedan zabavan, kreativan proces koji ne ovisi samo jednom čovjeku. Što je malo drukčije nego što inače sam navikao raditi, kad je u onom pravom kompozitorskom smislu sve bilo u mojoj kontroli inače. A ovo je ipak primijenjeno za ono što se događa na bini, što je ipak bitnije sadržaj prije same glazbe, odnosno sukus svega što se događa. Povezujem zapravo taj učiteljski našu buduću struku sa glumcima, jer smo mi ti koji imamo taj svoj mali stage, učionice i publika su nam učenici i uvijek moramo prezentirati sebe najbolje, u najboljem svjetlu, biti im podrška, tako da, eto, moramo nekad, iako nam je loš dan, nastupiti sa pozitivnom energijom, jer to ipak gdje djeca osjete.
ovo se radi za 100. obljetnicu našeg fakulteta, a uključili smo i TTF, i muzičku akademiju, dramsku akademiju, i spoj toga svega je odličan. Trenutno se nalazimo u krojačkoj radionici Tekstilno-tehnološkog fakulteta u Zagrebu. Ovdje izrađujemo kostime za musical Šuma Striborova. Kostime smo osmišljavali prema redateljskoj uputi. Podijelili smo kostime u dva svijeta, znači ovaj realan svijet gdje imamo sina i majku i selo, i podijelili smo ovaj irealni, znači domaći, patuljci, stribor i šuma, koju tretiramo isto kao nekakav, budući da se radi o zboru, kao nekakav malo apstraktni svijet, jer će kostimi šume biti kao polu nekakve instalacije koje će na sebi imati listove, budući da se i scenografija i rekviziti sve svodi na nekakvu stilizaciju. Apliciramo listiće, kao što vidite, od reteksa, i pokušavamo na neki način popuniti loku što bolje, rasporediti što bolje, i u biti sve to skupa mora imitirati šumu na neki način. Tako da, i onda ih samo malim špenadlama prikačimo i kolegica onda šiva samo po sredini. Radi se o jednom vrlo zahtjevnom zadatku. Rađujemo jedan veliki dio kostima koje, dakle, radimo od neke osnovne ideje, skice, suradnje sa redateljem profesorom Tomislavom Pavkovićem, do nekakve, naravno, i realizacije u kojoj možete vidjeti, ono, sudjeluju svi studenti. Koristimo žuticu koju bojamo, tako da najviše možemo kontrolirati boje koje želimo dobiti, i tu se još koriste nekakvi materijali koje imamo u svojim arhivama, zato što imamo novaca, ali to... Mi smo imali nekoliko verzija kostima, znači nakon razgovora sa redateljem smislili smo koncept, predstavili smo ga redatelju, s njim dogovarali nekakve preinake, i kada smo definirali, znači, osnovne kostime od kojih krećemo, prvo smo svakog izvođača mjerili na probama, po tome smo radili krojeve svakog po mjeri, ponaosob, i sada, nakon što smo odredili materijale, iskrojili sve, sada ih spajamo. Kostim kao takav, u stvari, u cijelom svom tom procesu izrade, on nam likovno govori. Znači, nije to samo nekakva tehnička izrada kao nekakvom pogonu tvorničkom, gdje vi dobijete praktički projektni crtež, dobijete nekakve mjere, nekakva mjerila, bazni kroj, i vi ga tehnički odrađujete od početka do kraja. Naravno da mi ovdje isto imamo tu nekakvu pripremu na koji način ćemo realizirati taj kostim. Međutim, kada vi dođete u situaciju kada se sretnete sa određenim teksturama, bojama tog materijala, kada vam dođe glumac vam proba taj kostim, pa onda vidite što možda morate mijenjati i u tim nekim dimenzijama. Znači, cijelo vrijeme morate voditi brigu o likovnosti. I zbog toga je ovaj predmet u umjetničkom području. Tako da je cijelo vrijeme ta kreativnost prisutna. U izvedbenom smislu smo prilagodili kompletnu izvedbu onome što je najbitnije u cijeloj priči, a to je studenti učiteljskog fakulteta, kojima se nadam da će ovo iskustvo koje su stekli gledajući ove probe i sudjelujući u jednom projektu koji se je po svim svojim aspektima, od kostima, svjetla, libreta i glazbe, potpuno adekvatan radu na profesionalnom projektu, da će dobiti jedno iskustvo koje će im pomoći u bilo kojoj vrsti dramske, književne ili bilo kakve pedagogije u njihovoj budućoj profesiji. Možemo biti vrlo zadovoljni i reći da je ostvaren onaj osnovni cilj koji smo na početku postavili, a to je budućem učitelju i odgojitelju povećati senzibilitet prema glazbeno-scenskom izrazu. Thank you.
Ja sam jako uzbuđena, jako mi je lijepo nastupati, osjećaj je super kad te publika još podigne i tvoji prijatelji oko tebe. Naravno da me na početku malo strah, ali mislim da uz naše probe baš smo uspjeli doći do toga da damo apsolutno sve od sebe. Pozitivna, odlična, pomažemo se jedna drugoj, gledamo jedna drugu, ako treba nešto i dodajemo, oduzimamo. Evo ga, čista kolegijalnost. Ja samo želim reći da želim opet i opet i opet i opet i opet i opet. Zbog ovog osjećaja iznutra koji te izgaraš, ali sa takvom nekom dobrom energijom i pozitivom, i iako je stresno, iako je naporno, na kraju svega ovoga, kad čujete taj pljesak, osjećaj je fenomenalan. Prošlo je nevjerojatno, prošlo je senzacionalno. Znači, 30-ak studentica, mahom studentica, učiteljskog fakulteta, koje su vrlo rijetko stale na sceni, uspijevaju izdržati jednu predstavu koja je mišljena i glazbeno i redateljski i libretistički i kostimski. Uspjele su je iznijeti na potpuno profesionalan način. Sva zasluga za rad ide njima i mislim da su oni najviše napravili rad na sebi kroz ovo vrijeme, što će im apsolutno koristiti kroz budućnost. Za kraj današnjeg druženja odlazimo malo u naše krajeve, na more. Mali istarski gradić Važana konačno i službeno dobio titulu prijatelja novinara i kao takav postao jedini u svijetu. Ove godine je tamo održan prvi multimedijalni novinarski festival. Tijekom 10 dana okupilo se više od 50 sudionika, novinara, urednika, pisaca i glazbenika na novinarskim radionicama, izložbama, predstavljanju knjige i koncertima. Jer recimo, kad bi ja bio ovdje, vi dobite tako, dobijete aparat, dobijete neku temu. Ja bi rekao, je li Fažana najbogatija općina u Hrvatskoj? Fažana nije najbogatija općina u Hrvatskoj, ali je prvo mjesto na svijetu koje je proglašeno prijateljem novinara. Zato smo posjetili Fažana Media Fest, koji je prvi korak ka ostvarenju toga sna. Festival počiva na tri stupa. Jedan je da se zalažemo za poštivanje profesionalnog i etičkih standarda, dakle da pokažemo i onih uloga u medijima i u novinarstvu koje su zapostavljene, i to je bio jedan od razloga. Drugi razlog je bio upravo da svi u Fažani na neki način sudjeluju. Zato smo imali recimo ovaj reunion Đavola, lokalnog benda nakon 45 godina, djecu iz vrtića koje su crtala na temu zagađenja mora. S ribičkim društvom smo također napravili dogovor da i oni sudjeluju, i jedna od ideja je znači da zajednica mora biti uključena. A treći stup je antifašizam, antinacionalizam, današnje situacije i u Hrvatskoj, a i ne samo u Hrvatskoj, zapravo nešto na što treba posebno obratiti pažnju, jer nažalost, kao što je sve manje novinarstvo u medijima, tako je sve manje i antifašizma, antinacionalizma i kulturne i svake druge suradnje između država i naroda. Nažalost, prostor u kojem živimo, mediji treba da neprestano osvajaju prostor slobode. I onda kada vi dođete u opštinu koja se zove prijateljima novinara, kao što je to Fažana, imate osjećaj da je taj sloboda već osvojena. Organizirati 10-dnevni festival nije bio ni malo lak zadatak, no organizatori su uspjeli na jednom mjestu okupiti neka od najvećih imena međunarodnog novinarstva. Održane su jednodnevne radionice, izložbe karikature i fotografija, te ekskluzivna predstavljanja knjiga. Večeri su završavale putopisnim dokumentarcima koje je odabrao i vodio Đelo Hadžiselimović.
Festival je raznolik. Ja sam dobio jedan dio tog festivala za ove putopise. Mislim po zanimanju publike da je to uspjelo i to me jako veseli. I naravno da ću sudjelovati sljedeće godine, jer ja sam, kako je krenuo, mislim da festival ima budućnost. Malo ljudi bi se odazvalo ovakvom pozivu bez honorara. Međutim, razina uključenosti volontera i lokalne zajednice bila je nešto što se ne viđa često. Ekipa je bila jako dobra, festival i sadržaj festivala je bio vrlo zanimljiv, tako da je ovo zapravo bio više užitak nego rad. A kad radite sa ljudima koji to rade s lakoćom, pri tome su kreativni, otvoreni za ideje, onda to sve teče. I legendu Monteveresta, Stipu Božića, put je doveo u Fažanu. I zato ja kažem, recimo i ove naše priče, pa i ova priča koja se počela u ovom festivalu je vrlo važna. Jer jedino što će nas nadživi, što će ostati kad nas svih ne bude, je priča. Ako se budemo potrudili kao što smo se potrudili ove godine, da to sve funkcionira na način na koji je zamišljen, mislim da možemo daleko doći, da možemo cijeloj Hrvatskoj i šire dokazati da Fažana i novinari mogu daleko skupa. Mislim da smo danas dosta toga mogli naučiti iz naših priča i dobre prakse studenata, a vjerujem da je i vama bilo korisno. Do idućeg susreta šaljemo vam tople pozdrave od cijele ekipe Televizije Student. Bok! Bok.